Lokalna akcijska grupa Zagora koja pokriva područje 7 općina Dalmatinskog zaleđa, znači Splitskog bazena, odlučila se sudjelovati u projektu suradnje lokalnih akcijskih grupa Hrvatske, sveukupno 7 lagova iz različitih dijelova Hrvatske. Svi smo se nekako pronašli na zajedničkom tragu i zaključili smo da u svakoj našoj sredini možemo do duše pronaći ljude koji su spremni na suradnju i ljude koji su spremni pokušati se i okušati u jednoj takvoj inovativnom iskoraku da naprave turistički klub proizvoda. Na području Laga Zagora odlučili smo se na jedan itinerer, jednu turističku rutu i umrežili smo praktički par različitih lokaliteta, vlasnika, obrtnika, tvrtki, agencija i evo nas danas praktički nudimo po prvi put jednu takvu turističku turu kroz jedan itinerer, zove se Vreme pod Zlatnom planinom jer Mosor nam je poveznica na cijeloj turi i praktički smo danas kroz ovaj cjelodnevni boravak na našem itinereru turističkom pokušali prvo na samima sebi, znači na predstavnicima lagova, dionicima sa drugih područja drugih lagova, testirati jesmo li doista u stanju sjest i ponuditi takav proizvod i dalje.